u startu može dobiti 5 za styling. A koju će mu ocjenu žiri dati za umjetnički dojam, ostaje vidjeti. Dobar dan, ja sam Dario Obervrb, dolazim iz Metlišta, tamo lijevo odmah iza ugla. Rođen sam na kartonskoj kutiji i ništa me ne zanima. I ko te tako lijepo sredio? Sredila me mama. Ako ćeš tako lijepo svirati i pjevati kao što te mama sredila, bit će super. Izvoli, sretno ti bilo. A što se mene tiče, prošao si. Na tebi se vidi da si jedno divno, šarmantno, odgojeno stvorenje i vjerovatno si kupio ovu publiku i mnogo prije ove emisije, a ono što znam da Split, ako zavoli nekoga, onda taj baš vrijedi. Znam, to su mi govorili prije, ali svaki put su se smijali nakon što su to rekli. Stvarno ne razumijem. Može. Da. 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 Hvala.